Ovakvu jednu legitimaciju volontera u Zoološkom vrtu može dobiti dakle onaj koji je ovdje najmanje 3 mjeseca i koji je pokazao najveću ljubav prema životinjama. Iz uprave sam dobila legitimaciju i to je značilo da sam onako bolje od ostalih i to je meni strašno prijelo u tom trenutku. Moj zadatak je da ih zaštitim, da im se ne bi dogodilo ono što se događalo ranije majmunima i uopšte svim životinjama dok volonteri nisu bili tu i dok nije postojala takva zaštita. I se ti igraš s ovim majmunčicima? Pa ponekad. Oni opasni? Pa ponekad jesu, uglavnom su miroljubivi i dobri su.